Hvala lijepa gospođo predsjednice. Na početku želim reći da ovo izvješće dolazi doista u aktualnom trenutku kada su se sigurnosne okolnosti Europske unije u njenom istočnom i na njenom južnom susjedstvu bitno i dramatično pogoršale. Naravno, moguće je reći da u tom smislu ovo izvješće dolazi i prekasno. Vanjska politika Europske unije, njena trgovinska politika trebaju služiti ostvarenju njenih ciljeva, ali i afirmaciji onih demokratskih vrijednosti na kojima počiva Europska unija. Ako je to tako, a je, onda tome pogotovo treba služiti politika izvoza oružja zemalja članica Europske unije. Ali i na tom području, kao na području standardizacije oružja, zajedničkih nabavki, proizvodnje oružja, istraživanja na području naoružanja, Europska unija, nažalost, nema jasne, jedinstvene i zajedničke politike. Europa mora postaviti visoke standarde prodaje oružja kako bi na takav način i onim drugima zemljama, velikim izvoznicima oružja, mogla zagovarati poštivanje tih visokih standarda i kako to oružje ne bi došlo u krive ruke. Zato pozdravljam poziv državama članicama na jedinstveno tumačenje i strožu primjenu zajedničkih stajališta, kao i formiranje nezavisne Europske uprave za kontrolu oružja. Hvala lijepa.